Čestitamo! Svatko od vas je dobio svoj EU projekt. Mislite da ste uspjeli? Razmislite dva put jer ovo je tek početak vašeg puta. Pogledajmo što vas čeka. Čekaju vas isti zadaci. Primjerice, upravljanje proračunom, javna nabava i pisanje detaljnih izvještaja. Svaki projekt je put koji treba putovati. I svatko odabire sredstvo kojim će ga putovati. Mario po prvi put provodi EU projekt. Odabrao je proći svoj put pješice. Ivana već ima iskustva u projektima. Odabrala je sredstvo koje će njen put ubrzati. Pero također ima znanja i iskustva i odabrao je EU mobil. Proveli smo istraživanje na 390 financiranih projekata. Pa pogledajmo kako izgleda prosječan EU projekt. Traje 12 mjeseci. Dobili ste 180.000 eura. Prosječno ćete iskoristiti 85%. Mijenjat ćete proračun 5,5 puta. Najveća briga bit će vam javna nabava. Pripremat ćete 4 detaljna izvještaja. No šansa da vam izvještaj odobre iz prve je 2%. Utrošit ćete 15% više radnog vremena nego što ste planirali. A tu su i partneri. Kao što vidite, put provedbe EU projekta nije jednostavan. Voditelji projekta kreću na put provedbe. Pratit ćemo potrošnju vremena, energije i stresa, a zvukom ćemo demonstrirati kako su se pritom Mario, Ivana i Pero osjećali. Mario. Ivana. Pero. Pogledajmo još jednom kako može izgledati put EU projekta ovisno o znanju, iskustvu i alatima koje koristite. Kakvim sredstvom vi želite putovati u svom EU projektu? Provjerimo. Pero, čestitamo! U čemu je tajna uspjeha? Svoj uspjeh mogu zahvaliti svom inovativnom timu inženjera. Da se poslužim riječima Henrya Forda. Da sam pitao ljude što im treba, rekli bi mi brži konj. Međutim, mi smo stvorili EU mobil, sustav za upravljanje EU projektima. Pojasnit ćemo od čega se on sastoji. EU mobil ima 12 modula. Naprimjer, modul za izradu realokacija proračuna, za upravljanje nabavama, za izradu izvještaja i praćenje odobrenja troškova. Koje koristi sustav donosi vama? Svi dokumenti na jednom mjestu. Lako je vidjeti kada je potreban novac za plaćanje troškova. Izvještaji projekta generiraju se na klik. Sustav umanjuje šansu za neprihvatljivim troškovima. Olakšan je pregled svega što se dešava u projektu. A pogledajmo i koristi za Peru. Smanjio je administraciju. Koncentrirao se na kvalitetu. Uštedio je vrijeme. Obavio je dobar posao. Kako vi želite stići do cilja? EU mobil, sustav za upravljanje EU projektima.